Josipovac ima oko 5000 stanovnika i ta brojka svake godine raste. Nekada je to naselje bilo dio Valpovačkog vlastelinstva, a sada je sastavni dio Osijeka i zbog prometne povezanosti dobija na važnosti. Zato stanovnici Josipovca ukazuju na ono što im nedostaje, pa između ostaloga žele poštanski ured u svojemu mjestu te traže uređenje sportskog igrališta uz osnovnu školu. Otvorenjem društvenog doma stanovnici su Josipovca očekivali i ured Hrvatske pošte u svojemu mjestu. No pošta je hladno odbila tu mogućnost unatoč besplatno ponuđenom poslovnom prostoru. Nismo još odustali od toga da Josipovac nema svoj poštanski ured. Htjeli smo to odraditi nekakvim obilaznim, tako kažem, sredstvima, da oko toga ne dižemo neku specijalnu bunu i nekakve cirkuse. Pošta, ističe Kovačević, treba biti u javnom interesu i treba osluškivati potrebe građana. Mjesni će odbor ponovno Hrvatskoj pošti poslati zahtjev za otvaranjem ureda. Stanovnici žele i uređenje sportskog igrališta uz osnovnu školu. Pogledajte, niti ima koševa, niti ima golova, velike su rupe na terenu. Mislim da to nisu neka velika sredstva za grad Osijek, ali da se to može sanirati. Ta je inicijativa predložena i na gradskom vijeću, pa Josipovčani očekuju da će u novoj školskoj godini igralište biti uređeno. Smatramo da bi se moglo, nisu to neka velika sredstva, ali da se za našu djecu može iznaći i čisto radi i sigurnosti građana, ali i svega ovoga što možete vidjeti. S obzirom da ovdje možete samo snimiti ove rupe koje bilo ko da igra tu vrlo vjerojatno će ili slomiti nogu ili ruku, tako da a da ne pričamo o infrastrukturi koja ne postoji. Pored tih problema, Josipovac se zadnjih godina u suštini dobro razvija. Josipovac se u zadnje vrijeme, mogu reći, solidno razvija, imamo svoje probleme koje želimo riješiti i bitno nam je da se oni rješavaju određenom dinamikom. Nikad ne tražimo nemoguće, ne smatramo da nešto što nije rađeno više desetljeća da se može napraviti u jednoj godini. Važno je, zaključuje Kovačević, da se u Josipovac nastavi ulagati kako bi život i u tom dijelu Osijeka bio što više urbaniziran, a stanovnici sve zadovoljniji.